ovog puta za tebe sam pripremio top 10 najegzotičnijih kućnih ljubimaca na svijetu, koji su apsolutno veličanstveni. Zamolio bih te da podijeliš ovaj video na svojem Facebook profilu pomoću tipkice podijeli ispod videa, jer su životinjice u videu veoma zanimljive i tvoje će te prijateljice i prijatelji obožavati zbog toga. Mačka, pas, hrčak ili kanarinac, egzotični kućni ljubimci. Ne bih rekao, ali ne brini. Sada slijedi lista top 10 najegzotičnijih kućnih ljubimaca na svijetu. Na 10. mjestu liste najegzotičnijih kućnih ljubimaca nalazi se serval. Afrička divlja mačka srednje veličine serval može biti zaista nevjerojatni egzotični kućni ljubimac, ali ove prekrasne mačke nisu za sve. Uočljivi po velikim ušima i bjegavoj zlatno-žutoj dlaci, vrlo su aktivni, ali su također sramežljivi i odvojit će potrebno vrijeme i pažnju za svog vlasnika i razvijanje bliskih veza. Zašto serval mačke nisu za sve? Da ova mačka nije kao i sve druge potvrđuje činjenica da ćete za nju ipak morati izdvojiti više novaca. Iako na prvi pogled zapne mnogima za oko, ova ljepotica ipak nije za svačiji džep, pošto su to najskuplje mačke na svijetu. Za posjedovanje servala morate stvoriti veliku, sigurnu vanjsku kućicu i osigurati toplu okolinu tijekom cijele godine. Morat će se hraniti cijelim plijenom te zahtijeva veterinarsku njegu od iskusnog veterinara. Egzotični ljubimac, veliki rizici. Važno je napomenuti kako posjedovanje divlje životinje za sobom nosi i velike rizike. Na mnogim mjestima posjedovanje servala je ilegalno, a ipak ondje gdje je i dopušteno zahtijeva dozvolu te mnoge inspekcije. Najpametnije je svakako provjeriti lokalne zakone prije nego se odlučite na suživot s egzotičnim i predivnim servalom. Na 9. mjestu liste najegzotičnijih kućnih ljubimaca nalazi se činčila. Ovi maleni poznati glodavci najpoznatiji su po svojem krznu. Vrlo su razigrani, aktivni i mogu postati vrlo pitomi. Činčile su noćne životinje, a njihova aktivnost doseže maksimum u zoru i sumrak. Budući da su tako aktivne i razigrane, činčila treba prostran kave za vježbanje, kao i svakodnevno igranje. Visoke temperature čine veće probleme činčilama nego niske, a vlasnici trebaju poduzeti mjere opreza kako bi se osiguralo da se njihove činčile ne pregrijavaju. Hoće li se činčilo brzo priviknuti na svog vlasnika? Potrebno je biti vrlo strpljiv i nježan s činčilama, s obzirom na to kako im treba neko vrijeme da bi stekli povjerenje i priviknuli se na vas. Činčile imaju specifične prehrambene potrebe koje se razlikuju od onih drugih glodavaca. Koje? Moraju se hraniti visoko kvalitetnom hranom specifičnom za činčile kako se ne bi narušilo njihovo zdravlje. Zahtijevaju puno krute hrane, a prehrana se uglavnom mora sastojati od kvalitetnog sjena trave. Na 8. mjestu liste najegzotičnijih kućnih ljubimaca na svijetu nalazi se kinkažu. Ovaj slatki sisavac dolazi iz porodice rakuna. Ima dugačko tijelo i rep, velike oči te male i zaobljene uši. Kinkažuji su noćni stanovnici drveća i u divljini provode većinu svog vremena u nadstrešnicama prašume. Kinkažu kao kućni ljubimac, da, i to sve češće, zašto? Ovi slatki ljubimci pravili su društvo čak i Paris Hilton. Također bogati i poznati nisu jedini koji ove životinje smatraju ugodnim. Ipak, odluku o brizi za kinkažule treba donijeti polako i sigurno, jer ove životinje zahtijevaju vrlo posebnog vlasnika. Iako je njihova njega slična onima za pse i mačke, postoji opasnost s obzirom na to kako se vrlo mali broj veterinara susreće s njima, te je potrebno na vrijeme pronaći osobu koja ima iskustvo sa kinkažuima kako bi ljubimac ostao zdrav i sretan. Kolika je cijena ovih noćnih igrača? Ako ipak odlučite kako je kinkažu pravi ljubimac za vas, očekujte da ćete za njega platiti 1500 do 3000 dolara. Kinkažu se u divljini hrani voćem i medom. Ponekad će jesti insekte, jaja i žabe zajedno sa drugim biljkama i cvjetovima. Ako se drže kao kućni ljubimci, može ih se hraniti majmunskim keksićima te raznim voćem poput banana, manga, papaje ili kivija. Kažu da su neki kinkažuji alergični na jagode, pa ih je najbolje izbjegavati. Na 7. mjestu liste najegzotičnijih kućnih ljubimaca na svijetu nalazi se alpaka. Iako je većina ljudi u posljednje vrijeme čula za ove dražesne i preslatke životinje, ipak malo njih zna kako su sve češće tražene i kao kućni ljubimci. Alpake su pripitomljene životinje iz porodice deva. Vrlo su druželjubive, osjetljive i pametne. Alergije bye bye, alpake su tu da vam pomognu. Runo alpake, vrlo je mekano i fluffy. Alpakina vlakna prirodno su bez lanolina i drugih uzročnika alergija.
imao i Runo alpake još koje prednosti u odnosu na Vunu? Bez obzira želite li zagraviti alpaku ili napraviti pokrivač od njenog runa, vjerojatno nećete patiti od svrbiža, crvenila te drugih simptoma alergije uzrokovanim drugim vrstama vlakana. Ovo runo također je otporno na vodu, što ga čini toplijom alternativom pamuku i laganijom opcijom od ovčje vune. Alpak je kao velike mica mace, zašto ne? Ponašanje i karakterne osobine ovih divnih životinja zapravo su vrlo slične mačkama, jednom kada steknu povjerenje u vas, dopustit će vam da ih dragate i mazite, pa čak i grlite. Vrlo su prijateljski raspoloženi, posebice kada su u pitanju djeca. Želite li alpaku kod kuće? Iako je teško nakon ovih divnih karakteristika ne htjeti biti u društvu alpaka barem jedan dan, ako pak želite imati priliku da vam postane prijatelj na dulje vrijeme, morat ćete izdvojiti čak 250 do 50 tisuća dolara. Naravno, sve ovisi i o mnogim faktorima poput dobi, kvaliteti vlakna, izgledu te osobnosti. Jesi li već podijelila video na Facebooku? Ako nisi, zasigurno hoćeš jer najbolje tek slijedi, ali ako ti se video sviđa, pozivam te da se pretplatiš na kanal i postaneš ljubiteljica životinja. Na 6. mjestu liste najegzotičnijih kućnih ljubimaca na svijetu nalazi se pustinska lisica. Pustinska lisica, takozvani fanek, mala je lisica koja živi u pustinskoj Sahari i sjevernoj Africi. Društvena je životinja s dobrim obrambenim mehanizmom. Velika je oko 40 cm, ima rep te glavu s velikim prepoznatljivim ušima koje su duge 15 cm. Te predivne velike uši pomožu joj da izvrsno čuje. Kako se ponaša pustinska lisica kao kućni ljubimac? Iako se ove lisice ponašaju poput psa, treba poduzeti mjere opreza te ih pažljivo socijalizirati pošto nisu pripitomljene. Ako se odlučite na posvajanje ove životinje, morate biti spremni potrošiti tisuće dolara na nju, te svakako prije svega informirati se o zakonima u državi u kojoj živite. Što jedu pustinske lisice? U divljini su svežderi, te jedu prehranu od insekata, glodavca, biljaka, voća i gmazova. Ipak većina vlasnika hranit će ih mješavinom pseće hrane, mače hrane, povrća i voća s dobrim uspjehom. Energija, drugo ime pustinske lisice. Pustinska lisica vrlo je aktivna životinja te im treba izvoz za svoju energiju. Radoznale su i ući će u sve i svašta. Poznate su i po svom kopanju. Nemojte štediti materijale prilikom zaštite ogradom jer ove lisice mogu iskopati rupe čak i do 6 metara duboko ako se osjećaju motiviranima. Na 5. mjestu liste najegzotičnijih kućnih ljubimaca na svijetu nalazi se aksolotl. Aksolotl je ugroženi vodozemac u slatkim vodama južnog dijela Sjeverne Amerike. Za osobe koje nemaju puno iskustva s egzotičnim životinjama, ovo je pravi kućni ljubimac. Ipak, ako padne odluka da želite aksolotla u svojoj kući, postoje stvari koje bi svakako trebali znati. Aksoloti se ne nalaze u tipičnim trgovinama za kućne ljubimce jer zahtijevaju temperaturne uvjete koji su nešto drugačiji od onih koje zahtijeva većina zmija i guštera. Međutim, široko su dostupni kod privatnih uzgajivača i njihovih ljubitelja. Akvarij od 38 litara dovoljan je za jednog aksolota, ali budući da aksoloti imaju tendenciju stvaranja puno nereda, možda ćete se odlučiti čak i za veći. Koja je veličina aksolota? Aksoloti su dugi 23 cm. Aksoloti su mesožderi. Iako trebaju jesti meso, trebali biste izbjegavati žive ribe da aksolotov spremnik ne bi bio kontaminiran. Mogu se hraniti i kockicama krvnih crva. Ako se osjećate kao da biste im trebali dati poslasticu, nije loše probati smrznute škampe. Vaš aksolotl bit će vam dobar prijatelj sve dok ga budete dobro hranili, kažu njihovi ljubitelji. Pravo ga je zadovoljstvo gledati kad ste kod kuće. Na 4. mjestu najegzotičnijih kućnih ljubimaca na svijetu nalazi se kapibara. Kapibara ili voden pras je najveća živuća vrsta glodavaca na svijetu, poluvodeni sisavac. Kratkodlaki su smeđi glodavci s tupim njuškama, kratkim nogama, malim ušima i gotovo bez repa. Iako se nazivaju divovskim zamorcima, ipak nisu tako jednostavni za njega kao njihovi manji rođaci. Kapibare možete naći u kućanstvima kao kućne ljubimce, obično u skupinama, ali naravno nije ih legalno svagdje posjedovati. Ove pametne i društvene životinje relativno su ugodni kućni ljubimci, ali imaju neke specifične potrebe. Koja je veličina ovih društvenih glodavaca? Tijelo im je obično dugo 60 cm, dok težina većinom iznosi od 35 do 66 kg, iako je rekord 91 kg. O da, njima je potrebno mnogo mjesta. Pošto su ovo relativno veliki ljubimci, jasno je kako njima treba osigurati mnogo prostora te bazen s vodom, minimalno 90 cm dubine.
veoma su društvene životinje i iz tog razloga moraju biti u paru. Samo u prirodi pojedu oko 3 do 6 biljnih vrsta. Najčešći sastojak u prehrani kapibara za kućne ljubimce trebao bi biti visoko kvalitetno sjeno trave. Dostupno je u trgovinama za kućne ljubimce i velikim trgovinama za životinje i treba ih nuditi u neograničenim hrpama. U nastavku svijede top 3 najegzotičnijih kućnih ljubimaca na svijetu, pa pogledajmo. Na trećem mjestu liste najegzotičnijih kućnih ljubimaca na svijetu nalazi se sitno pjegava genetka. Ovaj sisavac može se naći u cijeloj Africi, dijelovima Bliskog istoka pa i Europe. Genetke su sve popularniji kućni ljubimci zbog svojih prekrasnih uzoraka i jedinstvenog ponašanja. Zašto? Brza su, okretna i samotna bića koja zahtijevaju posebnu njegu, ali za pravog vlasnika mogu biti vrlo zabavni kućni ljubimci. Ako nikada niste osobno vidjeli genetku, zamislite mačića s licem divljači, mrljama geoparda i repom lemura. Oni su zaista prekrasni, ali nisu baš ljubki kućni ljubimci. Vaš genet trebao bi imati vrlo veliko, sigurno kućište. Veliki kavez za divljač najbolja je opcija jer već dolazi s razinama na koje se mogu penjati i malim razmakom kako životinje ne mogu pobjeći. Također, treba nekoliko sati igranja izvan kaveza dnevno. Genetka s drugim ljubimcima. Nije najbolja ideja, genetke se ne snalazi najbolje s drugim kućnim ljubimcima u kući. Ako želite najbolju šansu za povezivanje s vašom genetkom, vlasnici savjetuju da u kući nema drugih kućnih ljubimaca na koje bi se vaš ljubimac mogao vezati. Hranjenje u njegovom kavezu obično se preporučuje kako biste izbjegli slučajni ugriz genetke koja se osjeća ugroženo dok jede. Na drugom mjestu liste najegzotičnijih kućnih ljubimaca na svijetu nalazi se mali zlatni penjaš. Ove malene, slatke i jedinstvene životinje popularni su egzotični kućni ljubimci. Naravno, potencijalni vlasnik mora biti upoznat s osobnošću i zahtjevima za njegu malih zlatnih penjaša. Imati njih za ljubimce je dugoročna obveza koja zahtjeva puno pažnje, prostora te posebnu prehranu. Ako želite prijateljski nastavljenog penjaša, svakako je važna česta i redovna ljudska interakcija što im može pomoći da budu razigrani i zabavni. Slatki, ali i opasni. Imaju oštre zube i nokte, iako nisu agresivni kućni ljubimci, ugrešće ako se osjećaju ugroženo ili uplašeno. Zlatni penjaši kao kućni ljubimci imaju prilično stroge prehrambene potrebe. Neravnoteže u prehrani zbog neprimjerenih omjera kalcija i fosfora su česte, ali se na sreću lako sprečavaju pravilnom i uravnoteženom prehranom. Sada nam su jedan najegzotičniji kućni ljubimac na svijetu, spremni! Najegzotičniji kućni ljubimac na svijetu je Valaru. Valarui su poput klokana i valabi članovi obitelji Macropodidae, što znači veliko stopalo. Dakle, klokani su najveći, valabi najmanji, a valarui srednji sisavci s velikim stopalima koji podižu svoje mlade u tobolcima. Poput klokana stoje na stražnjim nogama, jedu prednjim šapama i nose mlade u tobolcu. Mužjaci mogu težiti čak između 20 i 45 kg, dok je ženka od 18 do 20 kg. Iako je u Sjedinjenim državama neobično posjedovati kućnog ljubimca Valaru, ipak su mnogi čuli za njih, te je važno provjeriti zakone koji reguliraju egzotično vlasništvo kućnih ljubimaca u određenoj državi. Valaru u stanu? Jako teško. Ako živite u stanu, Valaru možda i nije najbolji kućni ljubimac jer se radi o životinji koja treba puno prostora. Veliki je izazov držati Valarua u zatvorenom. Ako razmišljate o držanju Valarua u kući, imajte na umu da će vam za njih trebati pelene pri ruci. Također ćete trebati ukloniti sve lomljive predmete jer je Valaru poput bika u kineskoj prodavonici zbog svoje sklonosti skakanju. Valaru vam se čini kao savršen izbor za novog prijatelja. Ne tako brzo. Dobro razmislite, imajte na umu da je skupo plaćati i brinuti se o njemu. Očekujte da ćete platiti između 1000 i 4000 dolara za kupnju vašeg ljubimca plus dodatno ulaganje ako morate postaviti ograde. Dodatni trošak poput hrane koštat će vas još između 200 i 400 dolara mjesečno. Ako tražite veličanstvenog novog ljubimca, tada su egzotični kućni ljubimci ono što tražite. Ove predivne, a opet izuzetno posebne životinjice naprosto oduševljavaju ljubitelje životinja diljem svijeta. Ako te je video oduševio, pozivam te po posljednji puta da podijeliš video sa prijateljima na Facebooku ili drugim društvenim mrežama te da se pretplatiš na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. U redu, vidio si top 10 najegzotičnijih svjetskih kućnih ljubimaca, ali svijet je tako velik. Ako znaš da još neke egzotične kućne ljubimce želiš komentirati određenu životinju ili imaš prijedlog, svakako ostavi komentar ispod videa. Želiš li vidjeti više?
U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najmanjih pasmina pas na svijetu i još mnogo više. Ako ti je video bio koristan i dobar, klikni like i pretplati se kako ne bi propustio nove u budućnosti. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!